svih njenih naroda i donijeli političku odluku koja će odgovarati njihovim zajedničkim interesima. Tada su pokazali molio bih vas još jedan aplauz za ovu. Organizacije udruženja, dragi gosti, građanke i građani Tuzlanskog kantona. Značajnih datuma u hiljadugodišnjoj istoriji Bosne i Hercegovine. Kroz svoje jedino političko predstavništvo, Zemaljsko antifašističko vijeće narodnog Hoće li? Šta ima? Opet naši, opet. On bi dobio impact. Došlo vrijeme da čujem da ne napravim. Ja vam poželim malo. Elvire! Elvire! Elvire!
Mal ste moćni. Jesi, riba. Pa ima to, pa kako si mi? Dobro ima, nije se počeo traktorom, ali kad sam ga vidio, kad sam ulazi... Evo FS. To je ovo, kako je Adija? To ne navikli. Uspezi se i da staje. Kad je prezentacija i... Sad stani dobro.
Rudare one sa štemovima ovdje dovedu. Rudare sa štemovima tu. Da kiša počne kod opođe. Ovdje kiša, ajde će kiša. Slavimo rođendan naše domovine. Molimo vas da fatihom ili minutom šutnje odamo počast tim generacijama koji su dale život za Bosnu i Hercegovinu. Neka im je vječna slava. Zemaljskog antifašističkog vijeća Narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine, razmatrajući pitanja vanjske i unutarnje politike, donose ove zaključke. U plamenu narodno-oslobodilačke borbe brišu se tragovi zlosrećne prošlosti i stvara se nerazrušivo bratstvo naroda Bosne i Hercegovine, koji više neće dozvoliti da njihova domovina bude predmet borbe. U kojoj će biti osigurana puna ravnopravnost i jednakost svih Srba, muslimana i Hrvata. Živjela Bosna i Hercegovina! Zamolio bih uvaženog premijera Tuzlanskog kantona Irfana Halilagića da nam se obrati. Vlade Tuzlanskog kantona u ime organizacionog odbora i u svoje lično ime želim vas sve pozdraviti. Želim na početku reći da sam ponosan. Ponosan sam na našu državu Bosnu i Hercegovinu. Ali sam posebno ponosan na nas danas ovdje. Ponosan sam što su danas ovdje naši ratni i vojni veterani, naši policajci, naši ljekari i zdravstveni radnici, naši učitelji, nastavnici i profesori, naši rudari, naši sportski radnici i kolektivi, naša kulturno-umjetnička društva, naša lovačka društva i ono što je najvažnije i grupa gdje svi zapravo i jesmo, građani Bosanci i Hercegovci, na to sam ponosan. Poruka nama. Imao sam priliku juče gledati, pratiti medije, društvene mreže i dvije slike su mi ostale upečatljive. Jedna je slika iz mjesta koje je vjerovatno najnesrećnije mjesto na državi planeti, iz Gazi. 3 djevojčice skrnavljenih, iskasapljenih tijela leže u nečemu što bi trebao biti dom zdravlja i traže pomoć. Taj me prizor paralizovao i na neki način izgubio sam vjeru u čovječanstvo.
Ali druga slika našeg Trga Slobode, gdje naša djeca, naši 2000 djece pjevaju pjesme slobodnoj državi Bosni i Hercegovini, mi je vratila nadu u ljudstvo. I to je poruka nama. Nemojmo zaboraviti da imamo državu Bosnu i Hercegovinu, nemojmo zaboraviti na koji način smo došli do nje i nemojmo nikada prestati braniti državu Bosnu i Hercegovinu.